Priče sa Slanih jezera su zanimljivo i pitko štivo koje čitatelju otkriva različite likove koji se mogu vezati za najveću tuzlansku turističku atrakciju. Recenzenti knjige su bili Alma Nikolić Jelkić i Zlatko Dukić. Vrlo zanimljiva kombinacija novinarske reportaže i priče. Ova knjiga Sejada Hanbiralovića je osvježenje. I kad je riječ o onome što valja o Tuzli i njenim značajkama napisati, a i kada je riječ o njegovom literarnom damaru koji je uspio ono što je odlika svake dobre priče, da slika čovjeka, da nađe ljudsko u čovjeku i čovječno u ljudima. Riječ je o multimedijalnom umjetniku jer je objavio više knjiga, snimio nekolicinu kratkometražnih dokumentarnih filmova, a pritom iza sebe ima i niz likovnih izložbi. Knjiga Panonika, priča sa Slanih jezera, još je jedan zanimljiv književni projekat u autorovom opusu. Zadnje dvije godine ja sam praktično izučavao Panoniku sa ljudskog aspekta, sa turističkog aspekta, sa mirovnog aspekta, i nimalo slučajno da je došlo do te knjige. Ne mogu da vjerujem da sam ja to završio. Praktično 27 priča su 27 likova, možda još koji više. Sead Hanbiralović je dugogodišnji urednik lista Birač u Zvorniku i vlasnik i urednik dječjeg lista Mali As. Autor je 12 amaterskih filmova, od kojih je nekolicina nagrađenih na različitim festivalima. Nakon dugogodišnjeg rada i djelovanja u Švedskoj, vratio se u rodni Zvornik, odakle danas piše, stvara, slika.